Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. Večeras ćete vidjeti intervju koji su mnogi čekali i gosta koji mi nije baš rado došao u bujicu. U našem studiju zadovoljstvo mi je i čast, unatoč svemu, pozdraviti predsjednika stranke Dom i nacionalno okupljanje, gospodina Marija Radića. Gospodine Radiću, dobra vam večer. Dobro večer. Ostanite uz nas i nakon priloga, jer slijede odgovorni na neke stvari, slijedi nešto što još do sada niste vidjeli, a mnogi čekaju. U uvodnom prilogu koji su zajedno u suradnji sa kolegama sa Slavonske televizije napravili Andreja Elena Barešić i Igor Petrović, vidjet ćete kako Dom i nacionalno okupljanje, žito koje se odvojilo od kukolja, postaje parlamentarna oporbena politička stranka sa svojim klubom, koji će biti i pojačan, imati i više zastupnika nego što treba za klub, čime će onih famoznih 76 iz aktualne većine takozvanog kontinuiteta biti itekako ugroženo, a onda će oni koji već godinama govore da su ugroženi, a to su Pupovčevi SDSS-ovci, morati i do kraja skupa sa svojim novostarim partnerima iz Penavinog DP-a izaći iz ormara i reći to je PPP koalicija. Pogledajte. Objavljujemo da stranka Dom i nacionalno okupljanje nije dio većine, ko što ni nije bila dio većine do sada. Stranka Dom i nacionalno okupljanje na preskonferenciji prije nekoliko dana javno je uskratila potporu vladi Andreja Plenkovića i njegovih parastranačkih satelita, te objavila da će u hrvatskoj političkoj areni djelovati kao autentična, desno-konzervativna i slobodarska nacionalna oporba. Naši birači nisu dali glas nama osobno, pa i u okviru one naše bivše stranke, politici kontinuiteta, nama su dali glas da budemo politika promjene. Jasno definirana politička pozicija Radićeve stranke podrazumijeva i oporbeno djelovanje u Hrvatskom državnom saboru, gdje će Dom i nacionalno okupljanje uskoro oformiti vlastiti zastupnički klub. Većina će biti kolika će biti, mi ćemo imati svoj klub sljedećeg tjedna. Taj klub će brojati 3 člana našeg stranke, pridružit će se vrlo brzo još neki članovi. Aktualna parlamentarna većina sada je vrlo tanka, ispala je na svega 76 zastupnika, a klub Domina uskoro bi mogli pojačati još neki zastupnici, pa bi se lako moglo dogoditi da Plenkovićev HDZ i Penavin DP, čak i u formalnom smislu, posegnu za koalicijskim savezom s Pupovčevim SDSS-om, s kojim su cijelo vrijeme zapravo potajno i surađivali. Shvaćanje države kao krave muzare, kao plijena koju će neko osvojiti, nije naša politika. Kako izgleda politička suradnja Plenkovićevog HDZ-a, Penavinog DP-a i Pupovčevog SDSS-a, najbolje se vidjelo kod glasovanja o predsjedničkom mjestu u Saborskom odboru za ljudska prava, kao i tijekom prihvaćanja izvješća o trošenju proračunskog novca u 2023. godini namijenjenog manjinama, kada su Čipe i ekipa, loveći glasove desnih birača, kritizirali politiku dodjele hrvatskih državnih milijuna parapolitičkom SNV-u, da bi odmah nakon dobivenih mrvica vlasti spremno izdali 200.000 Hrvata. Vidjeli smo ovih dana recimo u SAD-u, kad gospodin Trump dobije izbore, kako to izgleda. Sve ono što se priča u kampanji, nakon kampanje se ti isti ljudi koji se predstavljaju će predstavljati politike, ti ljudi onda i provode te politike. Prijevara s Pupovcem očita je bila i ove godine u Vukovaru, gdje su u Penavini malobrojni sljedbenici predvođeni hiperventilirajućim nazovi zamjenikom odglumili tobožnje sprečavanje bacanja Pupovčevog venca u Dunav, a zapravo dopustili da se SDSS-ov provokativni performans izvede u samome središtu grada heroja. Sad to rade pod otkriljem pravoslavne crkve. Na ovom ili bilo kojem drugom mjestu. I neće baciti vijenac. Zato da se sjećamo naših sunarodnjaka Srba. Milorad Pupovac nije bacio vijenac. Istovremeno smo ovdje. Domovinski pokret neće dozvoliti. Prošle godine, tada oporbeni domovinski pokret predvođen upravo Marijom Radićem spriječio sramotnu Pupovčevu provokaciju na Dunavu, a ove godine vladajući Penavin i Čipin DP dopustio je vrijeđanje hrvatskih žrtava Vukovara čak i jednoj marginalnoj kvazi antifašističkoj utrusi. Zadovoljni smo
da smo napravili ovaj čin. Za razliku od Penavine ekipe, 17. studenoga Mario Radić u posve privatnom svojstvu bio je s braniteljima Vukovara na sajmištu, gdje mu je poginuo stric, dok je otac Radovan odveden na Velepromet i još ga uvijek traži. Mene tu i stric ubijen odavdje 500 metara, ovdje mi je otac bio. Ja imam tu posebno, odavdje sam, tu sam i rođen na ovom dijelu, tako da imam posebno emotivnu vezu s ovim. Dok se lider Domina gnuša svake pa i najmanje političke manipulacije danom sjećanja, što se vidjelo i u Škabrnji, gdje je predsjednička kandidatkinja Branka Lozo, iako iznimno lijepo dočekana, odbila dati izjave medijima. S druge strane, notorni Ivan Penava, gostujući u jednom podcastu, neposredno uoči 18. studenoga, čak je 2 sata, bez imalo ljudskog poštovanja, prostački vrijeđao žrtvu jedne stradalničke vukovarske obitelji. I time još jednom pokazao da ga silno uznemirava činjenica vlastite političke propasti i bojazan od odgovornosti s kojom će se morati suočiti kada izgubi fotelju, ne samo potpredsjednika Hrvatskog državnog sabora, već ponajprije gradonačelnika Vukovara. Gospodine Radić, odmah u glavu. Zašto Ivan Penava to radi? Pa Ivan Penava to radi jednog razloga koji je jasan. Bilo kome ko zna politički razmišljati, a taj razlog glasi ovako. Mi smo se prodali i to nama to više ne može niko ni oprostiti, ni to možemo sakriti. Ali ajmo u to blato uvaljati sve druge koji imaju riječ, koji imaju dostojanstvo, koji imaju obraz i pokušati jedinom politikom koju možemo mi sad trenutno provoditi, koju oni žele provoditi je ta, ajmo sad sve uvaljati u blato, ajmo biti svi isti i ajmo napraviti da budemo svi skupa blatnjavi i da budemo prasci. Vidim da ste to spomenuli, možemo odatle krenuti, svejedno mi dakle god hoćete. Ivan Penava je mene napao u jednom podcastu 15.11. To je sad već prije 10 dana. Pred dane sjećanja. Ja sad znam da gleda moja majka ovu emisiju, ali morat ću odgovoriti. Meni je bilo najviše strah da moja majka ne vidi tu emisiju. Pred te dane. Izgovorio je takve gadosti da sam ja morao jednostavno podići tužbu. I podiću tužbu i ćemo na sud. Pa ćemo to dokazivati što je on govorio o tom dijelu. Mislim, to je toliko toga da teško je to sve nabrojati, ali pokušat ćemo neke stvari tu i pobrojati. To što je on radi laika saborski zastupnik i zapravo potpredsjednik Hrvatskog državnog sabora, iako dolazi na sat vremena jednom u tjednu, ali ima vozača i tako dalje, apanaže, što ga štiti dužnosnički imunitet, pitam vas kao novinar, kao pravni laik također radi naših gledatelja, to ne sprečava vašu mogućnost podnošenja tužbe protiv njega? Ja sam podnio, u stvari već smo napisali i platili smo i pristojbe i sve ostalo. Podnijet ćemo tužbu, podnijet ćemo općinskom sudu u Vukovaru, dat ćemo 3 gola fori, igrat ćemo na njegovom terenu. Jer s takvima ja mogu igrati na bilo kojem terenu i bilo kojim uvjetima. Prosto, znači tužba je već gotova? Tužba je gotova i bit će predana sutra ili najkasnije preksutra. Platili smo sve pristojbe, odvjetnik je napisao. Pričamo o 23 točke koje on tu naveo, kako je naveo. Gledajte ovako, ja njega ne mogu kazneno goniti jer je saborski zastupnik. Međutim, mogu ga građanskom parnicom i to ću napraviti. Tražit ćemo 20.000 eura naknade štete, odvjetnik i ja. Tih 20.000 eura kad dobijem, ja ću dati 200.000 eura i napravit ću fond za djecu poginulih branitelja i njihove unuke, jer to je sve manje djece koje mogu studirati, da pomažemo u školovanju, napravit ću jednu zakladu, tako da ima Penava jednom životu napravljeno dobro djelo. Znači, pored njegovih 20 koji će izgubiti, kada izgubi tužbu, vi ćete dodati ja još 10. 10 puta više će ja dodati, napravit ćemo zakladu koju ćemo osnovati za djecu poginulih branitelja i njihove potomke koji se dalje. Gledajte, ja sam dijete poginulog branitelja. Imao sam 20 godina kada je moj otac ubijen. Međutim, moj sin je sad već 16, moja čer je 24. I mi ćemo jednostavno, treba već gledati u drugim generacijama, da taj dio potomaka, da napravim jednu zakladu koja će tim ljudima davati neku budućnost. Kako to da vi niste
tijekom dana sjećanja i tih dana kad se prisjećamo žrtava i Vukovara, a tu mislim i na 17.11. i na 18. kasnije na Borovo Komerci, na Ovčaru i Velepromet, Škabrnja i tako dalje. Kako to da niste tada htjeli odgovarati? I je li vas iznenadilo da, nevezano uz političke razlike i stranačke pripadnosti, gradonačelnik Vukovara koristi emisiju koja traje gotovo 2 sata, riječ je o podcastu, da bi se obračunao s vama, a da ne govori o pijetetu, on se nije tamo išao obračunavati sa vrhom JNA, sa nekažnjenim ratnim zločinima, na krilu čega je zapravo došao do ove pozicije, a svjedok sam i kao novinar, upravo zahvaljujući vašoj potpori i time što ste vi to sve praktički podržavali njega u tada pravednoj borbi koju je, kako se čini, iznevjerio. Ma ne da nije, ne da je posvetio emisiju meni, nego on jednom riječu u 2 sata, 15.11. nije uopće spomenuo kolonu sjećanja, nije nikog pozvao u kolonu sjećanja, uopće nije želio pričati o tome, nego je pričao o nekim stvarima. Ma mislim, šta bi vam rekao, ja sam tu imao, nabrojao sam ja te neke stvari, neke stvari možemo proći ovdje u emisiji i želim proći jednu svoju emisiju. Ajmo, ovo je ekskluziva, gospodine Radiću. Spomenuo se 23 točke koje sadrži tužba gdje će on izgubiti na zadovoljstvo djece poginulih hrvatskih branitelja, odnosno unuka. Pa gledajte, evo, recimo stvar u 25. minuti te emisije, tuženik tvrdi da nije istina da je moj otac stradao kao hrvatski branitelj, da je pretpostavlja da je bio sa obitelji, pa je vjerojatno stradao negdje kao civil. I sad šta ja tu trebam napraviti? Ne znam, ja tu imam dovoljno dokumenata gdje je moj otac poskumno odlikovan, gdje je časnički namjesnik, ima puno svjedoka koji to tvrde, jako puno. Svi oni zapovjednici koji ste vidjeli tamo na sajmištu će biti moji svjedoci, to uopće nema govora o tome. Međutim, to je toliko ružno da ja sam svašta očekivao u politici, ovako što nisam očekivao. Tvrditi nešto što je notorna činjenica, pogostalo mi vaša gošća, kad je to bilo, pretprošli petak, Tanja Bjelobradić me nazvala, nije mogla vjerovati. Ona je pisala o našoj obitelji davno, davno prije nego što sam ja uopće bio u politici i pisala je tu sudbinu kakva je. Ona je nju optužio da ona laže. Ona optužio sve te ljude koji su bili tamo na tim položajima da laže. I to su neke stvari koje jednostavno ne može proći bez tužbe. Ne može proći bez tužbe, jer to se tužiti mora, jer zbog istina je, kako bih vam rekao, to su neke stvari koje su vrlo emotivne, vrlo teške. On je zadnji njegov obitelj koja može o tom pričati bilo što. Zadnji koji može o tom pričati. Tu je on tvrdio svega i svačega. Pa lajmo, evo, možemo krenuti odatle. Znači, moj otac je... Prosto, moram vam nešto reći prije toga. Ja se ispričavam prije svega vašoj majci, gospođi Ružici. Nikad nisam mislio da ću ovako nešto zapravo ići raditi. Meni je neugodno. Jer sam 18. studenog u Novigradu otišao kod Mile Dedakovića Jastreba, koji je živi u lošim uvjetima i to je na sramotu Hrvatske države, koji je zapravo se čuo sa mojim puncem Jozom Šegom, sa Franjom Šoljićem, unukom majke Hrabrost. Čuo se i sa Thompsonom, ali ne želim uopće politički, s njim se čuo ili je njegov fan. A onda sam se zapravo ne iznenadio, nego mi je bilo normalno, ali i ugodno, kada je na telefon, a Mario je bio sa Šoljićem, dobio jednog čovjeka i nakon 3 rečenice rekao: Mario, jesi to ti? Toliko Penavi. Kako to da vas je Dedaković prepoznao vaš glas, ako on kaže da ste bili skupa s Čipetom, kaže da ste bili negdje tamo daleko? Ma dobro, oni su to jedno vrijeme govorili tako, ali ja ću samo reći jednu stvar. Znači, on kada to mene napada u svemu tome, on ima 2 dokaza za to. On ima dokaz, je članak Drage Hedla i dokaz neka fotografija sa našeg skupa. Ja ću vam reći, ja sam bio u Vukovaru dokle sam bio, ja ću reći kako nisam bio, evo po prvi put javno ću reći, nisam vjerovao da ću nikad to reći, ali evo reći ovog puta. Zato što je, kada je padao taj dio sajmišta, 15.9., moj otac je otišao iz rodne kuće, otišao je do našu obiteljsku kuću gdje je bio njegov brat i njegov otac i majka. Stjepan. Stjepan. I došao je tamo do toga, to već sve gorilo.
našao jedno truplo koje je bilo polu izgoreno. Više se nije mogao vratiti po moju majku i brata i sestru. Ja sam tada bio u Osijeku po jednoj sasvim drugoj stvari i imam svjedoke zašto sam bio i šta sam trebao nabaviti da pošaljem ljudima koji su trebali jednu ozbiljnu operaciju napraviti kontra agresorske JNA, trebao im eksploziv za to. Taj jedan od tih ljudi koji je tada to sa mnom radio je završio 8 godina u zatvoru. Ne smijem imenovati, ne znam gdje je taj čovjek i nemam dopuštenja njegovog da imenujem, ali na sudu ćemo i to proći. I tad me nazvao otac koji je u tom trenutku mislio da je sve izgubio. I suprugu, i sina, i čer, i oca, i majku, i brata. I tražio da vam dam riječ da se neću više vratiti u Vukovar. Ja sam dao riječ mom ocu i nisam se vratio. I to su odnosi između mene i mog oca. A ovi koji su u to vrijeme već bili u Zagrebu, u Varaždinu, nemaju pravo o tom pričati. Nemaju pravo o tom pričati, ne znaju o tom ništa. I nisu ti koji mogu o tom pričati. Ja sam tad našao se u Osijeku. A otac tada rekao, sine, zatrče se prezime. Ako ne, nije mi ništa htio reći, samo je tražio da mu dam riječ. Zato što znam je da kod nas riječ vrijedi. Ja sam odmah sutra dan prijavio u pripadnik rezervnog sastava Zbora narodne garde. Slavko Barić mi je potpisao tu iskaznicu. Dajte. Ne. Teško mi je. I prijavio sam se u glavni stožer, pošto sam bio protuzračne... Ovo je za Penavu. Pošto sam bio protuzračne struke, javio sam odmah da budem u toj funkciji gdje su me pozvali. Pa isto ima ta potvrda u borbenom sektoru. 313 dana. Pa i to me ponukalo, isto odmah kažem zašto ovo sve skupa radim. Jer me puno mojih suboraca rekla da je on normalan. On je tu pripadnike glavnog stožera Hrvatske vojske nazvao ljudima koji spiju čaj. Ne smijem ih imenovati kome sve zvao, ali sam nek zna da je tu su bili pripadnici Zrinskih, Frankopane, Kobre, interventni vodovi. Znači, oni to, kod neko to može pričati samo onaj ko nema pojma što se događalo. Pa evo i to ćemo, već kad pokazujemo sve, pokazat ćemo i taj izvod. Evo, moj otac, čin pričuvnog časničkog namjesnika, poskumno. Čekajte, dajte mi to. Pa recimo, mi smo tako obitelji da čak i moja majka bila u vojsci. Pa i ona je dobila poklonicu iz rata. Toliko o tom dijelu. Toliko o tom dijelu koji je... Ne znam šta bih rekao. Mislim da ne može se niže pasti od toga. A ja sam već pozvao, već ima mjesec dana, sam pozvao gospodina Ivana Penova da on kaže gdje je on točno bio i koji to je postrojbi bio njegov otac. Jer on očito o meni sve zna, a u tom podcastu ne zna je li bio 3 ili 4 mjeseca, ne zna u kojoj postrojbi bio njegov otac. Čekajte, vama je on prije, nekoliko dana prije nego što je vaš otac zapravo stravično nastradao, na Veleprometu, on je se drznuo čak reći da nije niti bio tamo. Pa po njegovom iskazu ispada da moj otac je, kako on to uvijeno priča, malo te ne ispalo da je bio na drugoj strani. Tako to, kad kako se... su to ljudi? Mislim, meni je to sad teško, meni je ovo najteža emisija. Ja zaista, meni je teško ovo voditi. Ali... Ma dobro, vodit ćemo. Prošli su mi puno gore stvari, pa ćemo proći ovo. Nakon tog svega što su, ne, ja ne znam, sad mogu ja tu papire, imaju tu papirologiju, kako god hoćemo o tom pričati. Dajte mi recite, ali sad idemo u glavu. Kada ste uhićeni u Srbiji, zbog čega? Da, to je jedna od tih stvari koje smo... Kaže da ste u Penava, da su u Srbiji. On je rekao da sam ja 92. uhićen. Da, 92. Evo ovako se piše, gledatelji se piše 92. Piše se 29.6.2000. godine, Vojni sud u Beogradu. Čirilica je tu, onda sam bio uhićen. Kad si išao, tražiš oca pokojnog. Trebamo tražiti ove iz Novosti da prevedu, koje financiraju Penava i Dabra. Ali evo, samo nek se vidi gore datum kad je to bilo i to je originalni dokument. Znači, vi ste uhićeni u Beogradu 2000. a ne 92. kao što kažete. 2000. naravno. A zbog čega ste uhićeni?
Pa uhičen sam zato što sam išao preko, išao sam tražiti oca i... Nakon mirne reintegracije. Nakon mirne reintegracije. Prvi put kad sam dobio bilo kakav papir da mogu ići preko. Tad se u Srbiju nije moglo ići. Išao se sa onim nekakvim pograničnim iskaznicama. Ja sam tad riskirao jako puno jer sam znao da to ti ne daje nikakav diplomatski imunitet ni pečat. Uhvaćen sam i dobro. Tad sam i dobio sam i presudu nekakvu i... Ali ne 92. naravno. Pa onda ćemo, ajmo sad o tim svim lažima, završimo s tim lažima i papirima. Kaže da sam ja pljačkao srpske kuće i svjedok mu je, živi svjedok mu je Drago Hedl. Koji je pisao protiv njega da nešto uvješnjac. Da, i da sam presuđen za to, pa onda evo ovako ćemo. Pa ja ću pokazivati papire, neko mi neko ne zamjeri što pokazujem papire. Tu piše lijepo da je... Čak mi ih niste htjeli unaprijed. Optužba je odbijena, na moj rođendan je odbijena 10. listopada 97. Optužba je odbijena, znači ne govorimo o nikakvoj presudi. Koje godine? 97. godine. Dakle, potpuno nedu, nije optužba odbijena. Znači, ali ako se 30 godina ili ne znam koliko čuvaju presude, otkud mu ti papiri? Pa evo, ja sam jedva došao od tih papira. Ja sam, meni je trebalo da dođem do ovih papira. Presude se praktički uništavaju. Gledajte, Drago Hedl napisao 3. svibnja, napisao taj članak da sam ja, ne znam kako, da sam ja stekao svoje bogatstvo pljačkaške srpske kuće. Ja sam tek 28. svibnja dobio ovaj papir. Meni je trebalo, 25 dana mi je trebalo da dobijem papir. Jer ovdje piše, sukladno vašoj zamolbi, sa informacijom o kaznenom predmetu koji se vodio, objavljavam vas da je predmet uništen u redovnom izlučivanju arhivske građe nakon proteka svih rokova. Ali neko može doći od toga, a neko ne može doći od tih papira. Tako da... A to sa srpskim kućama, to je stvar Save Štrbca. Zapravo ste pomagali prognanicima koji nisu imali gdje leći. Ma zna se kome sam pomagao. Pomagao sam Jozi Radiću, koji je dvoje maloljetne djece i dobio je kuću na korištenje i nije imao na čemu spavati. Dobio je on i papir da može premjestiti te krevete. Međutim, čovjek je malo se arogantnije ponašao prema policiji. To je bilo zapisnik koji je poslije bio odbačen. I to je cijela priča. Uzeli dva madraca da ljudi imaju gdje leći. A gledajte, to je cijela priča. Oni su odbacili taj dio, ali pošto je nebitno. E, ali dobro, da vidimo ali što je svakako... Pedava u to vrijeme radio. Šta njegov otac radio? A evo, ja bi to, evo, recimo, kad tako pričam na taj način, recimo, ja sam to 20 godina sam ja već bio i vojnik, i odgovoran čovjek, i on je 20 godina u to vrijeme, kad sam ja imao 20 godina, on je, znači, te nekakve 94. koliko ja znam, veslo na Jarunu sa Daliborom Matanićem, ovim režiserom, i Viktorom Gotovcem. I vjerojatno su pričali... Nečakom od muštkača i zlostavljačem seksualnim predatom. I to je bilo njegovo društvo u to vrijeme i nije mu palo na pamet da se prijavi Hrvatsko vojsko. Danas je taj koji će ići prozivati nekoga gdje je bio, šta je bio i kako je radio. Ja sam te... Onda još da ima tu jedan... Pa tu, znate šta, u ovome tom cijelom je... On je tvrdio, ne znam, sat i 4 minute nakon toga da je moja obitelj nestala nakon 10 dana iz hotela u kojem su bili smješani kod pada Vukovara. To se hoće reći da sam taj, ja velik neki Kosovac i to se skupa. Moji su bili u hotelu 10 mjeseci. Hotelu Internacional, zašto isto postoje? Pa mislim, čak i obitelj vaše supruge zna da su bili tamo. Znamo je puno više. Dobro, okej, okay, ali nakon toga moja majka je tražila se da bude u Osijeku, ona je htjela živjeti u Osijeku. Ja sam prekinio tada i službu i u vojsci. Ja sam jednostavno morao se baviti obitelji svojom, morao se baviti nekim stvarima koje gospodin Ivan Penava se nije morao baviti. On je bio uvijek tu negdje za ručicu vođen. Jer u to vrijeme ja, recimo, te 94. koje on sad spominje tu kad on ima 20 godina, ja 23.12. otvaram tvrtku, 23.12.24. Igram slučajnosti, kupujemo, partner moj i ja tada hladnjaču i počinjemo baviti se biznisom. Ostaje nekakav sladoled od tvrtke ARC iz Mostara, koji je bio vlasnik Ivica Musa. Ja, znate što, ja imam mjesto, događaje, vrijeme i sve ostalo. Nemam tako nekakve navode. Znači, mi se tada ne bavite time da se ogrebete za nešto, neka prava, nego idete raditi posao da bi prehranili svoju obitelj i idete otkrenuti novu stranicu života opet isto. Ja u to vrijeme u vojci sam imao plaću 150 maraka. Mi nemamo ništa u životu. Imam sestru koja je od mene mlađa 4 godine, imam brata koja je od mene mlađa 10 godina. Imam majku koja je teško stradala. Imam didu kojeg sam izvadio tek 92. u 4. mjesecu
teškim mukama izašao van, koji je pred kojim su ubijena oba svoja njegova sina, jedan pred podrom, drugi u Veleprometu. I ja moram sačuvati obitelj, moram se baviti, ja moram vući, moram raditi. A dok ja to sve radim, neki žive i neka žive, ja nemam ništa protiv. Samo želim malo povući paralele kako to ide u životu. Kako to ide u životu. Ja sam prvi novi auto, ja sam otvorio firmu 94. Taj sladoled u BiH 96. tek prvi put razvozim, Ivane, 96. Ima i opet živi svjedoci fakture. A zašto razvozite vi sladoled? Tam je bilo malo onako opasno. Pa zato što niko nije htio to raditi u to vrijeme. To su bili poslovi koje... To je bilo za Umprofor. Pa to je bilo i za Umprofora, radili smo mi i po ostalim trgovačkim lancima, ali niko u to vrijeme nije htio ići po Bosni. Pa u Bosni je to vrijeme bilo, Divlji zapad je bio, što mi pričamo. Trebalo je skupiti hrabrost i to raditi. Malo je ko u to vrijeme to smije uopće raditi. Ali kad te muka natjera, moraš raditi. Nemaš, ne preostaje tebi ništa drugo nego pokušati se u životu probiti. Ja sam prvi novi auto kupio Forda, ako se smije reći. Mislim, je bio Mondeo ili ne znam šta. Bio 2001. godine. Sam prvi auto kupio. Novi, jer sam sve vrijeme imao novaca. Mislim, treba zaraditi. Mi smo došli 100.000 eura tek 2001. druge. Nakon 7-8 godina rada. Maraka. Teško. Maraka, da, uprosti. Sada već to... Nakon 8 godina rada. A u to vrijeme sam prvi auto kupio sebi, jer sam više polako gubio glavu. A evo, pošto tako pričamo o svemu i svačemu. A gdje su tada Penava i njegov otac? U to vrijeme Penava vozi Audi A6 registarskih oznaka SB618BB, koja je vlasnik tvrtka Borov Standard, uzela na leasing, nakon što njegov otac nije platio dvije rate. I to vozilo je izuzelo leasing kuća, tako se mislilo. Međutim, taj isti Audi nakon par dana je pred kućom jednom od nekretnina koji su vlasnici Vukore obitelj Penava. I gospodin Ivan Penava tada dobija punomoć, ne zna se kako, u svog oca, direktora Borova Standarda, i razbije jedan put taj auto pod utjecajem alkohola tih godina. Tako živi zlatna mladež, a tako živi sirotnja koji sam ja bio. Te 2002. njegov otac je i dogradonačelnik u Vukovaru. A pošto kažu da ne pada daleko kruška nego ispod stabla, vrlo slično se događa tih godina 2000-ih i u Vukovaru. Tada on mandate HSP-a daje HDZ-u za mjesto da zaposli svoga sina. Znači, otac izveo mini prodaju. Školi, tako je. To je vrlo sličan sistem. Što su mi govorili, ja to nisam ni znao. Meni to nedavno su govorili pravaši, koji par pravaša. Ne, to ću isto. Ja volio bi da me tuži za ovo, pa da možemo i to raspraviti na sudu. Pa ću ja pozvati te svjedoke koji će to potvrditi. A mi poslati kamere. Pa će poslati te svjedoke koji će to reći. Za ručicom bi ja doveden u tu školu. Ja sam već te 2002. dolazim u Vukovar i kupujem halu po halu i teško se zadužujem sa svojim partnerom, tadašnjim Juricom. Teško se zadužujem i malo te ne propadam u tom trenutku, jer sam htio vratiti život u taj Vutex koji je bio preko puta moje rodne kuće. Otvorim tad Podunavsku slobodnu zonu, ulažem 38 miliona kuna, zadužujem se do grla. Tek 2009. vraćam te kredite, jer su mene i tad ponosile emocije, jer nisam mogao gledati kako to se skupa. Zapošljavam 400 ljudi tada u tome. To je bilo najveće ulaganje u Vukovar. Nakon povratka, 10 godina, moje ulaganje u Vukovar je bilo najveće ulaganje u Vukovar. Niko tada nije htio ulagati u Vukovar i ne postoji veće privatno ulaganje van mog ulaganja u Vukovar. Postoji obnova javnih zgrada, privatnik nijedan nije više uložen nego sam ja uložio u to vrijeme u Vukovaru sa svojim tadašnjim partnerom Juricom. U to vrijeme gospodin Penava nekako postaje ravnatelj škole, pod okriljem HDZ-a, naravno, poslije. Poslije ga stavljaju za ručicu, ga vode, pa postaje i kandidat za gradonačelnika. Meni je taj dio nejasan, jer u principu tada ja njemu i pomažem i tada. U svim tim izborima dok je bio kandidat i HDZ-a. Nikad nisam tražio za uzvrat ništa. Mislio sam da je to ipak jedan častan čovjek pošten. Očito je loša kadrovska politika, sastavni dio kadrovske politike. I to je moja velika isprika u jednoj javnosti što sam doveo tog čovjeka koji je napravio ovo što je napravio. Onda ima, recimo, u toj njegovoj emisiji ima neke stvari koje su na rubu stand-up komedije. Kaže, gospodin Radić je rušio domovinski pokret
Prvo ga je napravio, pa onda ga je rušio. Znači, ja sam rušio Domovinski pokret koji sam ga napravio, njega za ručicu je doveo Domovinski pokret i onda on brani Domovinski pokret od mene koji sam ga osnovao. Pa recimo da je obratna situacija, to bi se dalo reći. Košo je prava istina, upravo obratna. A recimo onda ima tu isto recimo jedna točka u 40 i više ne znam koje minuti, kada on gospodina Jurića optuži, neću tražiti koje minuti, ali je optuži da sam ja imao posebnu kosovsku operaciju koja je bila lista Hrvatsko bilo i HSP i da sam ja to stvorio kontra sebe, ali ja sam nositelj isto liste Domovinskog pokreta, i da Hrvatsko bilo i HSP je kosovska operacija specijalna. Sad nije Marko Jurić bio na listi upravo HSP? Pa evo recimo, ja sam to rekao gospodinu Juriću, tu je on njega, de facto on njega tu optužio da je on produkt Kosovac, jer on je nosio listu u 600. Marko reagirao? Pa koliko sam ja vidio emisije, nije reagirao. Da li je posle reagirao ili nije reagirao, to ne znam. I tako, onda on tu kaže da mene hapsila BIA 22. u Beogradu. Vidjeli smo kako me hapsila BIA i kako se piše 22. 2000. godine. I tog ima toliko da... A šta je bilo sa Borovo standardom, recite mi? To sam vas zaboravio pitati. Pa gledajte, kakva je to afera? Zašto Hedlo tome ne piše? Pa njegov otac je bio direktor Borovo standarda, bio je prije rata nekakav direktor, moj nije bio direktor. Prije rata isto ima nekakvu aferu koja je završila na sudu i bio je pomilovan od strane 92. Navodno je to Vladimir Šeks napravio, ja sad ne znam točno ko je bio u komisiji, ali tad bio pomilovan za privredni kriminal. A posle toga ta ista tvrtka je, evo već kad volimo pričati na takav način, pa eto imam i ja pitanje. Da li nešto znači ime tvrtka Neretva d.o. registrirana u Pločama, čiji su radnici hranili se i bili smješteni u Borovo standardu, a isti ti radnici, ista ta tvrtka je stavljala kamen i njegovu vikendicu na Visu poslije radila. Eto, nek me tuži za to, pa ćemo vidjeti ili imaju žive svjedoke za to. Odakle za to kuća na Visu? Mislim, nije kuća, nego je vila. Pa vila na Visu je na gospodinu Ivanu Penavi. Koliko vidimo na stranicama, trenutno je iznajmljena njegova majka. Preko svog nekog OPG-a, ali dobro. Ovo sve pričamo zbog toga, gospodine Radiću, da jednom zauvijek raščistimo dvije vrste ljudi u Hrvatskoj. Da ljudi vide kako ste kroz život prolazili vi, a kako su prolazili neki drugi. Ali ona nemoralna dimenzija u politici je ta koja dominira. Zbog čega ste se ipak odlučili na ovaj istup koji su mnogi tražili, neki iz razloga ali smatraju da trebate objasniti neke stvari, neki iz razloga jer naprosto žele vidjeti medijsku krv u svim nastupima različitih aktera. Ja sam osobno smatrao da vi ne trebate ovo govoriti jer je to mučno i teško, ali dokle je to došlo naše društvo da vi ovdje morate pokazivati potvrde o stradavanju oca kojeg niste ni našli? Pa ja sam bio i u Ministarstvu branitelja. Evo već kad pričam i o tome, iskopavaju se i na Petrovačkoj doli i u Negoslacima. Iskopavaju se grobnice. Osim mog oca, još tražim dva rođaka su tamo. Još uvijek nisu nađena. Iz tih razloga, iz same, kako rekao, te grobnice su, ne znam, ne bi trebao to ni pričati, ali u teškom stanju su te grobnice i to je triput prebacivano i to su rasute kosti. Teško je dokazati DNK, a pošto je tri bliska srodnika su tako, nama je još teže to sve skupa naći. A gledajte ovako, onaj ko nije prošao muku, ko je samo čuo za muku, njemu je lako muci govoriti. Taj ko ne zna šta je muka, ko je tako čuo iz filmova i čuo iz kafića, ko čemu se priča, to njemu je to potpuno lako i on to tako ofrlje priča i ne zanima ga to ništa. A onaj ko je u životu prošao kako je prošao, njemu nije lako o tom pričati i neće potezati. Ja nisam čekao sam 10 dana uopće da ovo mogu odgovoriti. Iz razloga prošlo su bili ovi dani koji su bili.
A jedna od najvećih stvari zašto sam ovo napravio je, on je tu vrijedio jako puno ljudi, mislim. On je vrijedio, mislim, ja nisam nikad skrivao da sam bio u vojnoj školi, da sam nakon toga došao. Mislim, on je vrijedio puno ljudi koji su dali živote. Mislim, on isto tako poziva se na ljude koji su... Pa ja sam bio isto u jedinici kao Marko Živković. Pa ja znam te ljude. Ja sam Culeo vrijedio. Ja sam bio sa Antonom Radošem. Ja znam te ljude, Antonom Radošem. Ja sam te ljude poznavao osobno. Ja znam o čemu pričam. Ja znam o tim ljudima, kako vam rekao, ti godina... Znam kako je bilo i što je bilo. Na koji način su ti ljudi pristupili, kako su izgubili živote, kako su čista srca došli u obranu Hrvatske. To je s jedne strane. S druge strane, on je uvrijedio cijeli glavni stožer Hrvatske vojske, mislim. To je meni je nevjerovatno da neko može tako blebniti i ostati živ. Da ono kaže glavni stožer Hrvatske vojske, aha, kaže, on je došao 1991. glavni stožer Hrvatske vojske i onda to povezuje s nekom operacijom Labrador Opera na osnovu ničega, na osnovu nekakvih svojih fatamorgana u glavi. On je tu uvrijedio jako puno ljudi koji su pošteni i koji puno ljudi tih mene izvalo. Koji su vidjeli ovim snimkama, ovi svi su na sajmu što su htjeli sa mnom slikati, htjeli su zapaliti svijeću zajedno sa mnom, jer ne mogu vjerovati što čovjek radi. Ne mogu vjerovati što čovjek radi. Ne mogu ni ja vjerovati što čovjek radi. Što se dogodilo između... Opet pitanje zašto to radi, niste mi odgovorili na to pitanje do kraja. Naprimjer, evo, meni nije bilo jasno, ja sam ovdje svjedok. Vi ste meni prigovarali, čisto privatno smo se slučajno sreli, da zbog čega ja spominjem Darka Pajčića, tad ste još bili u Domovinskom pokretu. A ja to ne volim, ja ne volim da se obitelj spominje. I u taj kontekst stavljam tadašnji njegov savez s Milanovićem, sad je u savezu s Primorcem. Zapravo, praktično se u jednom javljanju uživo odrekao čak i Šogora. S druge strane, zbunjujuće mi je kako supruga to dopušta. Inače, radi ona za malu plaću, poštena žena mi se čini na prvu u Borovu. Gledajte, ja mislim da u političkoj borbi se obitelj ne bi smjela miješati. Međutim, kad neko ovako krene brutalno sa ovakvim neistinama, onda se mora odgovoriti. To je prva stvar. Mora se odgovoriti zbog vlastite istine i zbog vlastite vjerodostojnosti. Jer vi ne možete vi, ako vi prešutite, naš narod će reći da eto, sigurno je on to potvrdio na neki način. Kažem vam, ovaj način kako on sad trenutno radi, to je najbitnije totalno ogaditi bilo kakvu desnu suverenističku ideju, jer oni su je davno napustili, oni više ne žele o njoj pričati, oni više nisu na tom brodu, njih to ne zanima. E sad treba ogaditi što više nas ogaditi, da budemo svi isti, da neki način budemo svi u tom blatu se valjamo. Ne možemo mi biti isti, ne možemo mi biti isti iz jednog prostog razloga, što ja sad kad pričam o ovome svemu, ja vam tu donesem papire i pokažem vam papire. Imam žive svjedoke, imam životni put koji mogu pokazati bilo kome. Te insinuacije koje on tako govori, to su, ja sam mnogo namjerno tu neke stvari pročitao kontra njega, to su stvari koje ja ću stati za tih, evo nek me tuži za to. Pa izađemo na sud, možda i to je jedan razlog zašto supruga radi u Borovu, jer se neke stvari možda treba i sakriti. Ali ne znam, neću o tom neću pričati. Međutim, mislim da je to politički najbitnije da se želi ogaditi bilo kakva ideja. Da više ne smije niko biti koje god s desne strane, da to neko valjanje u blatu, da su neki ljudi sumnjive prošlosti, sumnjivog morala, ljudi ko zna kako su došli svog kapitala. Vidite ovako, mi smo još nezrela demokracija, nažalost. Nažalost, nezrela demokracija. Niko ne pita Trumpa zašto se on bavi politikom. Zašto Trump ne ide s Melanijom u onom svom imanju Mar-a-Lago, zašto nije na Filipinima, na Havajima. Čujem da je Bartulica vaš bio tamo. Pa bio je, da, 3 dana. I... Išćete na inauguraciju? Ja se nadam da ću ići, da. I to je, u Americi je to normalno, da onaj ko je stekao kapital, ko je potpuno čovjek koji je, stoji za svojih riječi, koji ne može se kupiti, koji nije piličar, političar, koji se kupi za sitne novce, pa se onda voda kako se hoće. A kod nas uvijek hoće napraviti od toga intriga. Ali vi ste zato i rekli na presici da zapravo vi Hrvatsku ne shvaćate kao plijen, kao što u ostalom niti Trump, kojeg ste spominjali, vidjeli smo u prilogu, ne shvaća Ameriku kao plijen ili kao žrtvu tuđeg plijena, već je želi učiniti velikom. Zašto ste desna politička oporba, parlamentarna, možda će sad i stvari izaći na vidjelo i glede Penave, jer će možda Pupovac morat poslužiti ako propadne ovih 76, to će vam doći još netko.
Pregovori smo još sa dvoje ljudi, vidit ćemo ko će... Onda Plenković ima 74. Vidit ćemo još o tome kako će to proći. Ne želim ništa prejudicirati dok ne bude sve gotovo. Što se tiče njihovog političkog puta, njihov politički put je došao kraju. Znači, oni su u ovom trenutku u stanju bilo šta prihvatiti na bilo koji način. Kad pominjete gospodina Trumpa i taj dio politike, ja mislim da se politikom trebaju baviti ljudi, to je moje osobno mišljenje, koje imaju tako. Minimalno 35 do 60 godina, 65, ili da budu savjetničkim ulogama poslije tog nekog doba, da ljudi koji iza sebe imaju karijere, koji su izgrađeni ljudi, koji su napravili životni put neki iza sebe koji imaju, bio to znanstveni, bio sportski, bio politički, gospodarstveni, bilo kakav, ali da budu završeni ljudi, a ne da im politika bude prvi ulazak, prva plaća, da im bude politička plaća i da na osnovu te prve plaće, kad dobiju tu plaću, da oni više nemaju se gdje vratiti. Gdje se može vratiti? Gdje se vrati Ivan Penava nakon politike? U školu. U školu, nastavnik, da. Da se zabavlja sa čistačicama. Pa gdje se vrati, Stipo Mlinarić? Umirovljenik. Gdje se vrati? A šta su ti ljudi radili? Ja bih samo evo pitao, to ne znam koji je jedan od vaših gostiju, to je jedan put rekao, što je potpuno točno. Pa nije život bio samo tih godinu, dvije dana dok si bio u ratu. To je bila časna dužnost domovini da se to si morao ispuniti. Bilo je nas dragovoljaca vrlo malo, 45.000. Bilo je bolje da je bilo više, još imamo taj pričani sastav MUP-a koji je još bio tu. Ovo su sve bili ljudi koji su poslije pozivani po službenoj dužnosti. Oni su morali biti tamo gdje su bili. Ukoliko se nisi prijavio, bio si van zakona. Mislim, treba i to malo demistificirati. Ljudi su svi časno odradili svoje, ali nije život stao od 93. I sad ćemo mi 2024. 30 godina nismo radili ništa. Sad ćemo mi vele važno naplaćivati. Ima onaj američki general koji je rekao, recite nam koliko košta vaše domoljublje, pa da ga jedan put platimo od vijeke vekova. Domoljublje je mukotrban rad za domovinu. Domoljublje je kad gradiš, zapošljavaš ljude, isplaćuješ plaće, baviš se cijeli život, nije ti ništa teško, baviš se višim ciljevima i pokušavaš napraviti oko sebe okruženje koje je zdravo, gdje kako ti radiš svoj posao i oko sebe tako raste i tvoja domovina. Nije domoljublje sakrit se iza nekih parola i nakon toga daj 500. To nije domoljublje. Dajte da vidimo sad... Da, i to je rekao isto. Da se, opet ne rekao da se ne smije tužiti gospodin Stipo Mlinarić, on je heroj Domovinskog rata. A dajte da vidimo kako je taj heroj, recimo, lani zapravo... Kada je trebalo zaustaviti Pupovca, sad možemo i komentirati, da ne puštamo priloge, imamo kadrove. Znači, 2023. godina, oporbeni Domovinski pokret, tada predvođen Radićem, zaustavlja bacanje takozvanih Pupovčevih venaca u Dunav. Sad ćemo evo to vidjeti, da vidimo ko je zapravo. Režija, pustite mi taj treći filaž. Dobro, ti ljudi tamo znaju ko je zapravo. Evo, vi ste bili tamo, tu nisam vidio Penavu, mi smo to tada, evo, nema Penave. Ovo je Pupovac od ranije koji nije bacao i onda dođe Radić. Dobro, pitajte vi, pa imate vi tamo ljude, pa pitajte vi Marka Skejovski, koga je pričao, pitajte sve te ljude s kim su pričali. Vi ste ovo spriječili, ali ajmo sad vidjeti... I koji je svog džepa platio to sve skupa? Naravno, znamo, nije Penava, ali on nikad ne plaća iz svog džepa, ali idemo sad vidjeti ove godine, kažu, spriječili su, a Vlasu. Evo, sad ide super heroj, nije super Vili, nego Čili, i sad ide on. I gledajte Pupovca u centru grada. Je li ovo zapravo svojevrsna najava novog političkog saveza nakon što je Dom i nacionalno okupljanje jasno i glasno rekao mi smo oporba, a vi najavili da će vaš klub pojačati još možda dva zastupnika, onda je ovo većina i onda je logično zašto je Čipe ovo dopustio. Prošle godine mi kad smo to radili, ja sam postavio ljude na zgrade, imali su dalekozore, gledali smo cijelu obalu Dunava, koordinirao sam tom akcijom i nisam smio zbog svoje riječi dopustiti da se to tamo ne dogodi. Ovaj put, ko što nisu dali da se uđe u krug bolnice, mislim, tražili su da se u krugu bolnice se propusnice traže za paljenje svijeća, što je, mislim, skandal. Nisu dali Franji Šoljiću. Ma, mislim, to je skandal svih skandala, da treba propusnica za paljenje svijeća, to mi je ne mogu. Šta nisu dali zabranu propusnice Pupovcu u Vukovar, ako su vlasti imaju državnog tajnika? Mislim, to je toliko jadno da ja ne mogu uopće o tom pričati.
Tad kad se to radilo, radilo se na način da je bilo šanse da se to dogodi. Sad se dogodilo ne da je Pupa stavio vijenac kod crkve pravoslavne, nego je i neki, kak se zovu ta vedra udruga antifašista, su isto bacili vijenac. I to se dogodilo dok su oni pili kavu tamo u hotelu Lav. Oni su pili kao, mi kad smo to radili, mi smo cijeli dan dok nije pao mrak. Mrak bio. Poanta je da su oni vlast, to je ono što ste objašnjavali na presici. Oni su sada vlast, oni su mogli službeno prepustiti redarstvu da jednostavno, kao što je to napravila naša služba svaka čast, kad Milica Zavetnica nije mogla raditi performans i Vučić u Jasenovcu. Ako si vlast, onda kažeš ne možeš doći danas u Vukovar. I zaustavite policija kao što nogometne navijače ne puste neki put negdje. Šta to nisu napravili za Pupovca ako su vlast? Ili su prirepak vlasti? Ja ne znam šta bi se trebalo dogoditi da oni kažu da neće biti u vlasti. Evo, ja nemam taj događaj koji bi se mogao dogoditi. Oni jednostavno, evo, jučer su pričali o toj ploči na mauzoleju Šoškočanina. Ja ne znam da li vi znate, ali ja znam da je ta ploča bila puknuta. Objavili smo. Da, bila je puknuta i znam da je vratno je ta obitelj skinula tu ploču. I sad da ne bi neko krivo shvatio. Ja bih volio da se to događa. Da ide taj zakon o grobljima, da to se skupa. Ali ako smo mi se sveli na zakon o grobljima, od svih naših obećanja predizbornih, onda bolje da nas nema. Onda bolje da se sakrijemo u više rupe i da nigde ne postojimo. A hvalit se s nečim. Šta se dogodi sad ako ta ista obitelj vrati tu ploču? Šta se dogodi onda? A ne samo to. Mislim, kako bi neko, to su... Saznaju nakon 3 dana da je neko skinio ploču u privatnom aranžmanu, i oni kažu, znaju oni da to smo mi, da mi dolazimo, oni zato skide ploču. Oni podcjenjuju, jel oni misle da su Hrvati glupi? Pa, vjerojatno misle. Mislim, evo, da budem direktno da vam odgovorim, jer način kako oni to pokušavaju prezentirati javnosti, to je nešto što je meni nepojmljivo. A kako komentirate ipak držanje Andreja Plenkovića? Evidentno je bilo da se nije htjel kušnuti s njim na Primorčevom skupu i da ga je izbjegavao u koloni sjećanja za razliku od Milanovića prije godinu dana. Vidjet ćemo sada ponovo te kadrove. Vrlo čudno. Jel vi mislite da će podržati vukovarski HDZ, pa i Andrej Plenković, nakon što je kolona prošla tako da je za njih bilo ok? I sad, eto, u koloni baš ga i nije htio s njim koračati onako. Nisam pratio ko je s kim htio koračati, tako da ne znam o čemu pričate. Gledajte, ja znam da se to klizeći se ide skroz prema svima na bilo koji način i bilo šta što treba u životu će se napraviti. Jer to su ljudi koji kaže, ponavljam jednu stvar koju sam rekao malo prije, ljudi koji nemaju svoj background. Moram se malo smijati, tu uvijek kad kažem tu riječ, onda mi Kako kažu? nećemo mi smijati više. Okay. A da budemo malo i vedri. Ben Grau kaže. Ben Grau kaže ovaj moj. To je gore nego Jovana Jeremić kad kaže varbu. Kad vi nemate se gdje vratiti, kad nemate svoj životni put i niste ništa u životu napravili, nego je politika sve, navikli ste na sve moguće prljave načine preko politike doći do novaca, sredstava, do bilo čega. A kad se osuđeni na to, onda ste spremni na sve. Onda ispada da ste lagali sve vrijeme, da niste bili iskreni. I sad vam jedino što vam preostaje, jer ako mi držimo riječ i ako mi ostajemo na oni koji jesu, koji će pričati isto što su pričali prije izbora, nas treba valjati u blato sa najgorim podmuklim podvalama da budemo svi blatnjave gice. Ali vi nećete biti gice, ne gice budu oni. Ali dajte sad vi meni recite, ovo mi se svidilo sa Trumpom. On, svi ga napali, cijeli svijet ga napao zbog mlađeg Kennedyja. To je otprilike po meni al pari situaciji da ste vi tražili, a vi niste bili u opoziciji, nek je bio Penava, a nije. Nećemo sad govoriti Ministarstvo kulture Hasanbegovića, nego da ste tražili da Damir Biloglav bude ministar zdravlja, što bi bilo i Plenkoviću bolje kada vidimo sad sve što se izdogađalo i što će se tek događati sa Vilijem Berošem. To je sad jedan dio priče, ali zapravo vaš potez da dr. Biloglav bude drugi čovjek stranke, vi njega vidite na mjestu ministra zdravstva u nekoj vladi gdje vi ne iznevjerite birače, ako sam dobro shvatio. Pa gledajte, kad pričamo o tom dijelu, normalno da ti ljudi koji su nositelji bili u to vrijeme i politika naših, koji su pisali program, koji su
artikulirali naše zahtjeve da ti ljudi moraju nakon izbora biti ti koji će nositi te politike. A ne može mi pričati jedno, a David Vlajić, ne znam kako izgleda taj čovjek, ne znam, u nekom ministarstvu je državni tajnik. Kakve on politike će provoditi? Koje su to politike? Gledajte, mi imamo situaciju da nije to ista situacija među Trumpa i Hrvatska. Ajde da se razumijemo. Ovo su bili izbori gdje je Trump dobio i kongres i senat. Sličan. Princip je sličan, ali u toj situaciji možete tražiti nešto. Nešto. Nešto mora biti naša trasa koju vodimo. Da se ne financiraju u 40 centara. Ne može biti ništa. Ako je ništa, onda smo mi prevarili narod. Onda je narod treba glasati za HDZ. Pa kakva je razlika onda? O čemu mi pričamo? Ako će se nastaviti politika HDZ-a, kad ste vi u koaliciji, vi morate tražiti jedan dio koji će reći, gledajte, ok, mi smo dobili toliko i toliko glasova, ali ako je 20% neki naš udio u vlasti, 20% mora biti promijenjena politika. Pa Plenković je to stavio. U kojem dijelu je promijenjena politika trenutno? U nijednom dijelu. Ne postoji ni jedan dio koji je promijenjena politika Hrvatska u bilo čemu. I ne kažem ja, recimo što se tiče nekih podataka gospodarstvenih trendova, nije ova politika i ova vlast tako baš skloni loša. Ima tu dijelova koji su i dobri. Ali ima puno stvari koje smo mi tvrdili da ćemo mijenjati i nakon toga ništa. Pa evo dobro, zašto ode na koncert sa Andreom Šušnjarom i tamo se naslikavaju, zato se ljudi ubijaju, branitelji. A onda mladići dobivaju kazne u tisućama eura zbog obilježja HOS-a. To je prevara birača. Pa naravno je to prevara birača. I vi u tome niste htjeli sudjelovati. Pa gledajte, mi smo najnormalnije... Htjeli osnovati stranku, osnovati klub. Mi nikakvi koalicijski sporazum nismo potpisnici. Mi kao stranka smo tek prije 10 dana mogli uopće kao pravna osoba djelovati. Nakon toga svi vidjeli gdje ovo sve skupa ide, odlučili smo jednostavno izaći iz ovoga. Pa ne, to jednostavno nema smisla. To je ovaj dio vlasti. Ovo je politika kontinuiteta, mada je Andrej Plenković nakon izbora rekao da je hrvatski narod, ja ću ga citirati u ovom trenutku, tražio da hrvatski brod krene u desno. Da je na izborima glasao za desne politike. Međutim, kad vidio s kim ima posla, on je nastavio voziti svoj brod. I dobro, to je njegova... I tretira to ove kao klince od palube. A dobro, to je njegova... Samo nisu oni u bačvi sa rupicom i zvicom. To je njegova agenda što se tiče zanata, politike. On to zna dobro raditi. I dobro, nek radi kako radi, ali nije on kriv što on nastavlja svoju politiku. A ovi jednostavno ne dozvoljavaju da bilo koji... Od onog našeg osnovnog, od 37 ljudi koji su pisali program te bivše stranke, 37 ljudi na čelu s našom Brankom Lozom su u novoj stranci. Ona je urednica programa, ona je na toj presici, citiram, rekla da zapravo ništa nije osnovno, iste vaše riječi, a i pokazala u Škabrnji, kada je bila 18. studenog, nije htjela davati izjave. Evo, na moj užas, ja sam bio razočaran što nije htjela na taj dan davati izjave. Nisam ja ukrotio dati izjave. Nisam, pa zapravo to hoću reći, slično. I s druge strane, kako to da je Penava onda podržao kandidata HDZ-a? Ja ne ulazim uopće u detalje, neću govoriti ad hominem o bilo kome, ali s jedne strane imamo Penavu koji podržava čovjeka koji se slika s Mesićem iz ne znam čega, isto kao i Milanović, to evo možemo vidjeti na ekranu. Oni su, dakle, fanovi Stipe Mesića i Milanović i Primorac, a s druge strane imamo Branku Lozu koju su sjajno, gospodin Miljanić koji me zvao, koji će javno podržati i zapovjednici, tamo Kotlar, onda ratnici i drugi, svi su je lijepo dočekali. I zašto onda Hrvati ne bi bili za Lozo, nego će biti za Mesićeve prijatelje ili Primorca ili Milanovića? Evo, kakva vam je to podrška? HDZ po tim nekim istraživanjima kreće se 27, 28, 26, kako gdje, u kojem nekom anketnom istraživanju. U svim anketnim istraživanjima Domovinski pokret ima 3 i ispod 3%. Ali evo, kad bi to zbrojili to dvoje, to bi trebalo biti 29, jel tako, posto. Pa imamo tu HNS, HSLS, mislim, to su sve zajedno. Znači, Dragana Primorac podržava i HNS, i HSLS, i još neke manje stranke, HSU i tako. I kad sve to kad zbrojimo, to treba biti 31, 32, ali tako. Međutim, Dragan Primorac u svim anketama ima 22. Toliko vidimo koliko je značajna podrška Domovinskog pokreta. Mislim, oni više ne mogu podržati ništa. Mogu samo odnijeti taj kog oni podrže, taj to neko brod. S druge strane, mi u ovome imamo prestižne kandidate koji su... Imamo dva lijeva, jedan centristički,
Kad kažem dva lijeva, to vam je Milanović i Kekin. Imamo jedan plažno desni, to je Marija Selak Raspudić. Zovu je Talking Head. Talking Head. To ne znam sad kako je zovu. Imamo Dragana Primorca koji ne znam više gdje se nalazi. Imamo recimo, evo, ajmo biti pošteni, pređe, imamo tiče desnice, imamo nekakva tri kandidata, to je Miro Bulj, Branka Loza i Tomislav Njonjić, to su neka tri kandidata koji smo... I Branka Loza je pozvala prije 7-8 dana i Mira Bulja i Tomislav Njonjića da, evo, nek skupimo sad svi potpise, pa ko skupi najviše potpisa, nek bude taj. I ostajete pri tome. Pa to je ona rekla, ja citiram njenu izjavu koja je bila. Gledajte, mi na desnici uvijek imamo taj problem, što jednostavno, jedanput smo se skupili oko Miroslava Škore, tad sam ja bio podmetnio leđa da bi to sve skupa bilo i to je bio neki povijesni rezultat. Nakon toga smo imali rezultate na ovaj prošlim dva put izborima, 16 i 14 mandata desnice, čiste desnice. A uvijek su vam umeđu vremenu predviđali propas, uvijek se dizali. Pa gledajte, ja sve što radim u životu, to ja ne radim tek tako i ne radim na način da čekam da neko drugi odradi od mene, umjesto mene. Ja uvijek radim na način da dam cijelog sebe u sve to skupa. Ili ću raditi to ili neću to raditi. Ja ne mogu drugče raditi. Da mi se ovo malo već sve skupa zgadilo, zgadilo mi se. Ali ja ne znam, mi nemamo, ja nemam pričuvnu domovinu, ne vidim gdje bi moja djeca trebala rast i ne vidim gdje bi mogao drugo živjeti osim u Hrvatskoj. I ne vidim uopće načina rasprave s čim bi se ja trebao baviti. Da li bi trebao pomagati u politiku ili bi trebao šta? Ići okolo jahtom po bijelom svijetu i kockat tamo okolo. U Francusku polinezu. Da, i trebao bi kockat i onda bi bio prihvaćen kao normalan hrvatski poduzetnik koji ne radi ništa i prepustio se lagodnom životu. Još bi rekli, evo ga, nije budala, a budala jak je u politici. Tako je, da. A to je kod nas taj način i narativ koji je... Ali morat će se to primijeniti jednog dana. Za kraj, gospodine Radiću. Ipak, unatoč ovom mučnom dijelu koji nikad nisam imao u emisiji, vidim da govorite sa optimizmom. Na kraju krajeva udarali su Americi Trumpa i njegov obitelj iz drugih stvari, ali isto mu se crno pisalo i doživio je satisfakciju. Poučeni pa i tim primjerom i nekim drugim primjerima, na kraju krajeva šta su naši ljudi, ajmo samo spominjati one koji su bili po zatvorima ili kao politički emigranti ili kao u Hrvatskoj. Ma oni su svi sanjali Hrvatsku i da je neko rekao 87. bit će Hrvatska, neće biti Jugoslavija, rekli bi mu da je lud. Dakle, vi i dalje ne gubite vjeru i smatrate da dom i nacionalno okupljanje, pa i kroz predsjedničke i lokalne izbore ima snagu kao i do sada dići se kao Feniks iz pepela i jeste li unatoč ovim mučnim scenama optimist? Ja sam optimist i ne bi se bavio sve, jer nisam optimist. Mi smo ozbiljni ljudi, sve što je bilo ozbiljno i što je nešto značilo, ostalo je ovdje, u Domu i nacionalno okupljanje. Mi ćemo napraviti rezultate i na predsjedničkim izborima. Ja čujem okolo, dovoljno sam među ljudima da znam da Branka Loza ima ozbiljne šanse, što će biti jedan ozbiljni rezultat. I na lokalnim izborima ćemo imati u većini gradova svoje kandidate i da ćemo sudjelovati u lokalnim izborima. Neće se više baviti. Ja inače nisam htio ni baviti s njima. Mislim, ko što znate, ja se ne želim uopće baviti sa ovom bivšom strankom. Međutim, kad ovako ružno neke stvari napravite, onda morate odgovoriti jer ne možete ne odgovoriti. Mi ćemo se politikom baviti jer nemamo drugog izlaza. Mislim, mi se moramo baviti politikom jer ja ne vidim na sceni previše opcija koje... Gledajte, ja ne znam, evo sad ja da se mi ne bojimo politikom, ne znam koliko bi glasao u Hrvatskoj. Evo da budemo najiskreniji. Ja ću za Branko Lozu. Pa evo, zato vam i kažemo... Moramo vidjeti za kog ćemo u Vukovaru. To ćemo vidjeti kad dođe svoje vrijeme. Znamo za kog nećemo. To isto znamo. Gospodine Radiću, hvala vam lijepa uz veliku ispriku. Ovo mi je bila jedna od najmučnijih u jednom dijelu emisija. Hvala vam. Hvala vam. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, čuli ste istinu. Isprika gospođi Ružici Radić, jer znam da me gleda. Isprika svim vukovarskim herojima koji nisu zaslužili da ih se ume fake pozivanja na svetinje valja po blatu, ali postoje ljudi koji će tome stati na kraj. Doviđenja.